Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Danas je praznik za neke, a kako to bude nepravedno, obično za neke i ne. Opet, kad se spomene nepravda, ona u svojoj surovosti okrzne između ostalih i beskućnike. U studiju Trend Radija pozdravljam Petra Banića, voditelja Centra za beskućnike Karlovac i predsjednika udruge Milosrđe. Dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Evo, prije svega, koga nazivamo beskućnikom? Pa beskućnik je osoba koja nema mjesto za stanovanje, znači koja nema dovoljno sredstava za život. To je u biti definicija beskućnika. Ali beskućnik je onaj koji dobiva mirovinu, ali ju zbog nekih kredita obustavljaju. Znači vrlo jednostavno i radi tih kredita ostao bez kuće, stanova i nekih mjesta za boravak i tako su postali beskućnici. Ali znači definicija beskućnika je baš za osobu koja nema, znači, mjesto stanovanja svoje, osobno, i koja nema primanja ili dosta financija da bi se uopće mogla negdje skrasiti. Da li među beskućnicima, a vezano uz današnji praznik, imamo i branitelje? Pa gledajte, ovaj centar je osnovan radi branitelja. 2006. mi smo osnovali ovaj centar radi branitelja, imali smo 4 branitelja na cesti, jedan je bio u autu, spavao je po zimi, dvojica u nekadašnjem kinu Luksuru i jedan u vojarni preko puta crkve na trgu Bana Jelačića. Tada, pošto joj radim u HVIDRA-i i predsjednik sam bio tada HVIDRA-i kao i danas, došli su mi naprosto molit gdje da prespavaju ili bilo jako hladno i zima. Tada sam u kućici jednoj u prognaničkom naselju koja je bila prazna i bez struje, bez vode, otvorili smo kućicu i tako smo smislili prva 4 branitelja. Nakon toga, da sad ne dužimo, nakon toga se to svake godine povećavalo. Evo, danas smo došli do kapaciteta 20 osoba, znači 17 muških i 3 ženske. Sad više nisu samo branitelji, sad su i drugi građani ovoga Karlovca i županije, a imam momentalno sada 8 branitelja. Sada, imao sam ih 12 najviše, evo sad ih imam 8. Nadajmo se boljem sutra i branitelja i svih ostalih, no u ovoj emisiji ćemo puno toga razložiti. Prije svega nas cilj ove emisije da shvatimo svi na neki način da nas može slična sudbina zadesiti, ali sudbina nije određena. Ako si sami pomognemo, možemo puno toga promijeniti. Ipak, kakva je danas definicija beskućnika koju smo čuli, ona je jedna jedina u našem društvu, gdje sutra stvarno bilo koga od nas može dočekati ista sudbina? Danas smo u stanu, sutra na cesti. Pa gledajte, nažalost, takvih imam najviše, koji su imali kuće. Spomenuli ste kredite, ne znam. Da, evo, imao sam čovjeka sada kojem je 3. godinu, poduzeće mu veliko, mogu reći uspješno poduzeće, 2 kuće, obitelj, danas je kod mene. Gospođa koja je radila nekada u Esplanadi, kuharica, danas je kod mene. Neki koji su imali velike stanove, danas su, nažalost, situacija, krediti, a mogu reći nekada i taj neki tračak sudbine vas nije mazio, niste imali sreću. Kad dignete kredit, onda morate imati vjeru da ili ste sretni ili niste. Ako niste, onda ćete završiti, nažalost, na ovakvoj situaciji kod mene ili negdje drugde. Evo, to je žalosno. Da, 10. listopadom se obilježava i Svjetski dan beskućnika. Da, Svjetski dan beskućnika je 10. listopada, ali u listopadu imamo i 2, mogu reći, isto tako obilježavanje, znači 10. listopada je sada, a 17. listopada je Svjetski dan siromaštva. To jeste međunarodni dan borbe protiv... Da, ali to je proglašeno kao za obilježavanje i tada ćemo, evo, mi imamo sada 9. i 10. otvorena vrata u našem centru, a 16. imamo tribinu veliku koja će biti svi centri iz Hrvatske, znači to je javna tribina, gdje smo, evo, moja kolegica koja vodi prihvatlište i ja zajedno donijeli jednu odluku gdje ćemo proglasiti, gdje smo proglasili ovu godinu i iduću, znači školovanjem protiv siromaštva. Mi imamo tribinu koja se tako i zove, gdje kao Karlovac se prezentiramo za školovanje naših beskućnika
i postali smo referalni centar cijele Hrvatske za školovanje beskućnika. Tako da to je naš dobar doprinos kako pomoć da se to beskućništvo ne širi, nego naprosto da kad dođe da ga mi probamo vratiti u neku normalu ili možda bolji život, ili da ga usamostalimo da se sam počinje boriti za svoj život ponovno. Znači, ne da samo mu dajemo tamo smještaj, on mi se borimo s njima da naprosto ih rehabilitiramo, da ih socijaliziramo, i to mogu reći uspješno i radimo. Kad smo spomenuli, u stvari blicnuo sam taj Međunarodni dan borbe protiv siromaštva, kad kažemo Hrvatska, ok, ali vidimo jako blizu nas u regiji i u Europi koja je bogata, vidimo isto tako, bilježi se puno siromaštva. Gdje je tome kraj? Da li se može to uopće suzbiti do te određene mjere da uopće ljudi, ustanove poput vaših, stvarno na neki način imaju posla što manje, a da ono što mogu odraditi onda na pravi način i kvalitetno odrade? Pa gledajte, mi stremimo nekom bogatstvu, mi stremimo možda tehnologiji koja nas pomalo odvlači u ta razna siromaštva, gdje naprosto gledajte sada sve manje ljudi treba da rade. Kad gledate najobičnije ovo naše parkiralište, više ne trebaju ljudi, imamo rampe. Tako, bio sam prošlu godinu u Sao Paulo, gdje imate 20 milijuna stanovnika u gradu, a 5 milijuna ih je bez, recimo, osobnih iskaznica na cesti. Znači, 1/3 je strahovito ugrožena, a možda 1%, neću reći možda malo više, par posto bogataša. Mi bojim se stremimo isto takvim situacijama gdje su ogromne razlike, gdje će sve veće biti razlike totalnih siromaha koji će biti gladni kruha i onda ekstremno bogatih. To mislim da bi tu trebali malo... Tu se dotičemo ono srednja klasa je nestala. Ne, srednje klase mi nemamo već daleko, daleko dugo, ali mislim da bi tom trebali nekako ne raspodijeli nekoj. Znam da mi moramo svi jednako, svi raditi, jednako ne možemo i zarađivati, ali mislim da mora, Europa je stara, Evelin gospođa koja još ima snage, jer kad gledate cijeli svijet prođete, ali kad gledate još je Europa uljudna, još je Europa sigurna, još je Europa, evo stara gospođa koja je, ono, baš još bi se trebala malo držati da ne krene u ove neke svjetske razmjere gdje nema žalosti, nema milosti za sirotinju, gdje nema milosti nikako za nikoga. Kratka glazbena pauza. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo, stvari, otišli smo u prvom dijelu emisije možda i preširoko, no imate li saznanja o beskućnicima u Europskoj uniji? Koliko su razlike vidljive u odnosu na naše nesretne ljude? Pa mogu reći da smo obišli dosta toga i planiramo i čak ovih godina malo sa našim prijateljima proći cijelu, ne baš cijelu Europu, ali jedan dio Europe, ali ono koliko smo prošli Briseli, ovaj dio Francuske, mogu reći da smo mi vrh vrhova, mogu reći briga o beskućnicima i mogu reći socijale. Kod nas u cijeloj Hrvatskoj, kao mogu reći Karlovcu, vi imate skrb 24 sata. Znači, vi imate ne samo spavanje, nego imate brigu o njima sa tri obroka, sa školovanjem, sa masu radionica, znači dosta se bavimo s njima, znači oni su 24 sata aktivni. Mi smo sada plantažu aronije napravili, imamo velike plastenike, vrtove, voćnjake, ma mislim, naprosto probamo kroz ta osposobljavanja naše beskućnike ili naše korisnike, neću više reći beskućnici, naše korisnike, u biti želimo samo malo probati pomoći im da se pomaknu sa tog mjesta gdje sad jesu, na osnovu čega, kako, kad vi dajete neko osnovno, ćemo reći, evo, osposobljavanje za ratara, ili pogotovo sad jako mogu reći pozitivno koje radimo, trimer i kosilica. Javni radovi, kad krenu javni radovi, onda ko ima te osposobljavanje za trimer i kosilicu, automatski ga primaju u javne radove. Mi sad imamo 4 naša beskućnika koji su uključeni u taj dio. I mogu reći da nisu imali osposobljavanje, ne bi bili uključeni u te javne radove. Znači, jedan dio pomažemo im da se malo educiraju, da se malo nađu možda budući posao, ali evo, svaki dobar, mogu reći, pomak je za njih vrhunski, to je
Jasno. Udruga Milosrđe čiji ste predsjednik, koja vodi centar, u stvari ako dobro govorim, centar za beskućnike, 9. i 10. listopada, rekli smo, otvorit će svoja vrata sugrađanima, građanima uopće, kako bi im približili svoje programe i aktivnosti. Možda dodajmo koju više o udruzi i samim događanjima ta dva dana. Pa gledajte, 2006. godine HVIDRA Karlovac i županijska HVIDRA je napravila centar za beskućnike, koji sam bio predsjednik, ali okolnosti su bile takve s godinama da nas nisu prihvaćali kao invalide, onda sam rekao, gledam, ajde idem promijeniti naziv, možda me neko shvati ozbiljno. I tad sam promijenio naziv i napravio udrugu, udruga Milosrđe, da bi mogao se isti ljudi, znači se bavimo i dalje s tim, ali je percepcija ljudi drugačija kad vidite invalide, kaj bi se on bavili s tim. Tako. I mi smo krenuli u tu udrugu. Mogu reći da je udruga napravila centar za beskućnike, ali u dva dijela ga gledamo. Gledamo ga kao prihvatlište, to znači od 28 ujutro prihvatlište spavanja, imate skrb, znači higijenu, pranje i taj dio. A drugi dio je znači dnevni boravak. To mora biti odvojeno, tako i koncipirano za rad. Znači, gdje imamo i školovanje i kompletno brigu o njima, znači, kroz rad i obuku. Znači, imamo velike plastenike u kojima i školujemo i imaju ovaj dio. Znači, na taj dio smo nekako udruga skrbi i za, znači, prihvatilište i za dnevni boravak. Imamo preko 30 volontera, imamo dosta, mogu reći, naših prijatelja koji daju sebe. Svoje slobodno vrijeme naprosto daju korisno i za društvo i za nas i za zajednicu. Tako da evo, mi kao udruga, ovo je sada četvrta godina da djelujemo, mogu reći pozitivni smo, u Hrvatskoj smo, opet da pohvalim Karlovac, najbolji, jedini u Hrvatskoj školujemo na taj način ove beskućnike i sad smo i postali zato referalni centar, tako da mogu reći da smo kao Karlovački centar za beskućnike u vrhu Hrvatske. Da, još ćemo se dotaknuti ovog pojma referalni centar, no i djelomično smo odgovorili na moje sljedeće pitanje. Kakva je ili kolika je solidarnost svih nas za potrebite u stvari trenutno? Pa ja ću opet ono pitanje koje smo imali. Nama najviše pomaže srednji sloj sirotinja. Ako ga ima srednjeg sloja, ja bih rekao možda više sirotinja. Mogu reći da malu pomoć osjećam od onih jako bogatih i bogataša. Mislim da oni nemaju vremena se sa nama baviti, da oni nemaju uopće osvrta. Mi smo za njih sjene. Oni uopće ne kuže da prolazimo pored njih. Nitko ne primjećuje beskućnike, ja sam ih maknuo sa ceste da ih se i tako ne gleda. Ali mogu vam reći da i prije dok su oni bili na cesti, nitko to ne primjećuje. Ali evo, mogu samo pohvaliti bezbroj puta da mali ljudi, da ne bi rekli mali, skromni ljudi, da skromni ljudi rade čuda. Ali oni bogati ne vide ni seba, kamoli sirotinju. Sve jasno. Što nam je činiti kako bi olakšali rad udruge i centra za beskućnike? Pa, vrlo jednostavno, moramo samo solidarnost povećati. Moramo solidarnost povećati, moramo biti, mogu reći, socijalno osjetljivi. Moramo možda malo više medijski isticati te dobre stvari. Na neki način i ove tribine koje nosimo i ove tri okrugle stole, znači to je približavanje našeg problema kojeg imamo, kojeg ne smijemo sakrivati. Mi imamo problem beskućništva koji će se vjerojatno još i malo pojačati zbog ovih socijalnih, da ne rečem, nedaća. Ali mislim da bi trebali se samo malo svi zajedno, malo, sitno, malo biti, mogu reći, imate koja empatija, ono ajde idemo malo biti samo malo sitnicu nekoga našega, mogu reći, dobroga dati drugima. I najsretniji čovjek, mogu tvrditi iz osobnog iskustva i svih drugih, najsretniji ste kad nešto možete darovati. Najsretniji ste kad nekome pomognete. To je neizmjerna sreća. Tako da preporučujem svima, probajte malo se, samo malo, ako ništa drugo, da li financijski, da li neke roba koju ćete baciti u kontejner, nemojte bacati, neka hrana koja me viška, sve to možete negdje dobro dati i nekoga usrećiti. Još jedna glazbena pauza. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio, 106,9 i 102,1 MHz. Rani poraz
Da, optimizam ne napušta našeg gosta, to se da primijetiti, a takvi bi u stvari trebali biti jednostavno svi. U petak u 10 sati korisnici centra će u znak zahvale gradu i svim građanima Karlovca bit će jako aktivni. Da, nazvali smo akciju u cijeloj Hrvatskoj beskućnici svome gradu. Mi smo odabrali prognaničko naselje Gaza koje u četvrti Gaza, koje je 72.000 kvadrata državne zemlje, koje je zapuštene i gdje mogu reći je opasno da dolaze veći divlje životinje, malo nam i lisice se šeću po Gazi, i taj dio smo odlučili da nekoliko stotina metara od ceste, znači sve počistimo, sve uredimo, i to će biti jedan naš doprinos, a ne samo beskućnika, to će biti i volontera. Imaćemo nekih 10 volontera koji nas prate uzastopno i koji nam pomažu, mogu reći. A svi koji dođu, koji su dobrodošli, mi uvijek imamo jednu zanimljivost. Mi uvijek dali kotlovinu ili nešto ovako pećemo, da oni koji dolaze da nas malo obiđu, pa mogu se i oslastiti malo s nama. Prekrasno. Volonteri i centar, neupitna je suradnja. Odlično. Ok, ljetni mjeseci u centru za beskućnice Karlovac prošli su radno, a trebalo bi biti i domaćeg meda, kako stojimo sa tim? Pa mogu vam reći da ćemo se pohvaliti. Mi imamo matični sok, Aroni je fantastičan. Uh-huh. Imamo pekmes koji smo sami stvaramo od Aronije. Imamo med koji imamo u centru za beskućnike, koji imamo, evo i sad, osposobljavanje za pčelare, ali imamo neki 6 košnica koje smo dobili ovaj med i ajvar radimo. Ajvar radimo, jer imamo plastenike. Sad će neko reći, pa sami se mogu hraniti, ali pomoć grada ipak da dođe, naravno. Ma, gledajte, ovo je, mogu reći, jedna aktivnost, fantastična aktivnost, gdje vi držite, čovjek je najsretniji kad radi. Čovjek je najsretniji kad nešto može pridonositi, ali nema veće sreće kad oni sebi svoj paradajz, svoju papriku, evo, mladi luk sada jedu, dajte mi recite kod nas mladi luk jedu, evo vam, znači svoj mladi luk jedu. Tako da, kroz taj dio mogu reći, imaju sreću kad nešto rade, da imaju taj obrok na stolu. I to je najveća sreća, znači kad se sami ga možete pripremiti. Ali to je samo jedan dio gdje nam, mogu reći, uz ručak nije samo zelenjava, bi rekli domaće. Treba nešto i drugo. Kako je već treći dio emisije, morat ćemo malo ubrzati. Gdje se centar konkretno točno nalazi? Evo i u ovoj emisiji saznajmo kakva je popunjenost. Što znači pojam referalni centar za školovanje beskućnika u Hrvatskoj? Pa gledajte, centar za beskućnike je u bivšem prognaničkom naselju Gaza. Dolazilo se prije od Hrvatske bratske zajednice 2, onda smo to promijenili, malo daleko bilo i tu su bili putevi puni vode. Sad se kreće kad dođete do vatrogasne postrojbe desno i tu ima potokaz, i odmah iza vatrogasne postrojbe se ide lijevo, znači u zavod transport i poštu, i to je odmah ulaz u naš centar, najjednostavnije, najbrže, ali ima i 2 putokaza gdje smo označili da se može lakše. Prilaz je dakle dobar. Prilaz je dobar, prilaz je sad bolji nego prije. A referalni centar, mogu reći da smo se izborili u Hrvatskoj, jer smo počeli školovati i osposobljavati naše beskućnike. Mogu reći, na nekoliko nacionalnih susreta su taj naš rad prepoznali i tako na jednoj, mogu reći, pred 2 godine kad smo i mrežu napravili, znači svih naših centara Hrvatske zajedno mrežu, onda smo mi kao predložili da budemo referalni centar Karlovca za sve beskućnike Hrvatske. Prošle godine smo ih 10 osposobili, ove godine imamo 30, znači, osposobljavanja, i to najviše, mogu reći, suhogradnja, a to vam je u biti jednostavni poslovi sa knaufom, interijerom i uređenje interijera, znači to su poslovi koji najviše traže, i to imamo 4 zaposlena prošle godine. Znači, sve kad završe, netko ih pronađe. Svi kad završe, netko ih vidi. Znači, i to je ta dobra stvar da, evo, mogu reći da smo sad već promijenili neki 10 ljudi koji su, znači, se osamostalili, koji su našli posao. Mogu reći, koliko ih je pronašlo posao u biti? Pa evo, sada mogu vam reći zadnjih 9 prošle godine. Ja velim prošle godine, to je bilo recimo negdje u ovo vrijeme i to je više u ovoj godini, znači. A imamo nekoliko dobrih primjera, ali ja bi samo jedan istaknuo. Zamislite si, beskućnik koji je bio kod nas, osposobili smo ga, on je sad u javnim radovima, sada živi sa svojom djevojkom, da li se ženi sad, što ne znam,
I kod nas još mogu reći radi i volonterski, znači savršeno. Koje su to znači napustio dobri centar našu djevojku i tako živi zajedno posao. Sad su posla, tako da imamo dobrih primjera lijepih. I onda imamo jednog koji se oženio, dobio dijete pred godinu dana. Znači imamo dobri primjera povratka naprosto u jednu stvarnost koja bi trebala svima biti. Zima dolazi, bude li zimnice, moram se još malo vratiti. Papici, svi volimo jesti. Pa gledajte, mi zimnicu sami radimo od ajvara, uh-huh, od svih vrsta salata, znači kiselina. To mogu reći da dobro radimo, uh-huh, to radimo kroz radionicu kuhanja. Znači mi svakoga beskućnika, našeg korisnika, korisnika educiramo. Znači niko mi ne može proći dan da neće znat kuhati. A mogu reći da imaju dvije lijeve ruke da nisu znali ni krumpir uguliti, a sad znaju kuhati. Posjete vas i djeca, ali i umirovljenici. Da, mi imamo, mogu reći, dobru suradnju sa pogotovo vrtićima i školama, a vrtićima svake godine radimo kestenijadu, evo bit će drugi tjedan, onda dolaze za Uskrs pa malo farbamo jaja i tako malo se družimo sa djecom i dolaze umirovljenici i udruge neke koje nas posjećuju, da, imamo posjete i dobra suradnja traje sa gradom. Što najaviti pred kraj? Božić će za čas, aktivnosti će se nastavljati, kako 2016. očekujete? Pa gledajte, 2016. neće biti ništa drugačije nego i 15. I sljedeće godine, ja planiram negdje da ćemo povećati nekih do 8 beskućnika, znači u zimi imam do 28 beskućnika, ali tada otvaramo dvoranu koja nam je općenito za sve. Imamo, tamo održavamo emisije, održavamo sastanke, održavamo u biti više namjenska dvorana gdje onda stavimo 10 kreveta i sve koje, da li policija dopile, da li socijalna služba ili neko, kroz jaku onu zimu kad su velike hladnoće, smještavamo. Tako da se mi po zimi negdje penjamo do cifre 28 korisnika. Ipak zima odradi. Zima svoje odradi. To je... Pod kraj emisije vjerujem da će se malo još rastvorimo tu percepciju prema beskućnicima ili u vašem slučaju korisnicima. Neki imaju pristojne škole iza sebe. Beskućnik se, ponovimo, može postati i uz fakultetsko obrazovanje. Da, pa taj korisnik koji sam rekao, fakultetski obrazovan, fantastičan, uh-huh, informatičar, imao je poduzeć, imao je dvije kuće, ima troje djece i dalje, vratimo ali se rastao i mogu reći, završio kod nas, nešto svojom krivnju, nešto krivnju naprosto, samljelo ga je to možda, uh-huh, neka poslovna suradnja ili tako nešto, ali uglavnom, nažalost, visoko obrazovani ljudi. Imao sam jednog glazbenika, imao sam, uh-huh, radio to na školi, znači Zagreba bi, ali radi na školi glazbenoj. Takav profil ljudi strašan, mogu vam reći da imamo svega. Još nisam, evo, doktora. Evo, ne gubimo nadu niko za sebe. Poruka za kraj, boljem sutra se nadamo svi, Pero, uz manje beskućnika. Kako je vaša prognoza? Evo, možda i uz poruku za kraj. Pogledajte, nije beskućništvo tako kraj strašno. Svijeta. Ja vam mislim da je beskućništvo isto mora biti u našem društvu. To je jedna usputna stanica gdje naprosto mi moramo pomoći nekim ljudima. Usputna stanica. Samo usputna stanica, nema to. To je samo jedna, da ih samo malo pomognemo, da ih vratimo u možda novi život. Nekome treba pomoć. Znači, neko padne u depresiju, padne, ne znam, u financijske, i onda ga samo malo ga treba gurnuti, malo mu treba pomoć da se on vrati u život. I to je naša, evo, i stvarnost i zadaća. Hvala lijepo na gostovanju. Hvala vam. Lijepi pozdrav. Snage.